Banka je spektakularno bankrotirala u najvećem bankrotu u povijesti svijeta. Kada sam se tek prvi puta zaposlio, nakon što sam završio fakultet, u to doba, kao što je danas možda poduzetništvo jedna od ovako popularnijih aktivnosti koje moji danas studenti žele raditi ili u kojima se žele okušati, tada je to bilo investicijsko bankarstvo za nekoga koji je studirao recimo ekonomiju i financije poput mene. Tako da sam se ja ovako prijavio za svaku moguću banku koju sam mogao, na kraju dobio nekoliko intervjua i na kraju evo imao sreće da sam se zaposlio u toj jednoj američkoj staroj, više od 100 godina staroj investicijskoj banci u Londonu. I vrlo brzo nakon što sam ja počeo raditi u toj banci, ta banka je spektakularno bankrotirala u najvećem bankrotu u povijesti svijeta, dan danas. Ovaj dio europskih i azijskih operacija je kupila japanska banka Nomura, stara, tradicionalna japanska banka. I nikad neću zaboraviti taj jedan razgovor koji se dogodio između mog šefa, koji je ostao, by the way, većina, skoro svi ljudi koji su radili u Limanu su i dalje radili u toj novoj Nomuri, uz jednu malu promjenu. Ista zgrada, znači isti ljudi, sve isto, samo mala promjena je ta što su glavni sad šefovi iz Tokija doletili doslovno prošli tjedan, mogli su doletiti s nekog drugog planeta, toliko su bili različiti u načinu na koji percipiraju posao. Ja sam tu iz prve klupe zapravo vidio kad ljudi pričaju intercultural, cross-cultural management, zvuči onako fluffy, ali ne, ima ozbiljne konsekvence, ozbiljne posljedice i nikad neću zaboraviti taj jedan razgovor gdje moj šef pita sad svog novog šefa, Japanca, how long have you been with Nomura? Ovaj ga ovako pogleda sa malim osjećajem gađenja i kaže, what do you mean how long? Ne naravno na takvom engleskom, puno lošijem. I've worked my whole life in Nomura. My father worked for Nomura. My grandfather was in Nomura, man. Znači, totalno jedan drugačiji pogled na korporaciju, gdje u Japanu korporacija je život. 2050. svijet će izgledati puno drugačije nego danas. Najveće 3 ekonomije na svijetu je Kina, Indija, Amerika, broj 4 čak Indonezija. Europe nema ni u tragovima, osim ako gledamo Europu kao Europsku uniju. Onda je ona nekakav faktor. Molimo se svi da nekako preživi, da nađe načina da opstane, jer bez Europe za 50 godina toliko smo mali i relevantni. Ne Hrvatska, već Njemačka nema šta tražiti, Francuska jedna budućnosti, pa trebamo razumjeti u kojem smjeru ide svijet i trebamo našim mladim ljudima, znači našim studentima, na neki način ukazati na to da cijeli svijet, Europa nije cijeli svijet. I iako mislim da je vjerojatno najbolji projekt Europske unije i najbolje potrošeni euro Erasmus program, obrazovanje će morati biti mobilno. Znači, ostati samo 4-5 godina ovdje neće biti dovoljno za razumijevanje svijeta. Hoće li sveučilišta preživjeti kao koncepti za 50 godina? Ja vjerujem da hoće. Znači, za 50 godina ćete isto imati neće sva, ali neka će preživjeti, jer ljudi će se i dalje rađati, ljudi će i dalje prolaziti kroz tinejdžersko razdoblje, ljudi će i dalje se tražiti, taj period života i dalje će biti potreban da u nečem se specijalizirate. Studenti nove generacije toliko su vični tehnološki, 3 put će razmisliti da li mi treba to iskustvo ili ću otići na Amazon, ima neki kurs za developera, pa ću tamo 6 mjeseci tu, pa će nešto tako složiti. Znači, svijet postaje kompleksniji, potreba za obrazovanjem se ne smanjuje, raste. Sad vidjet ćemo koji će to igrači tu potrebu zadovoljiti.